Dobar dan još jednom svima. Danas radimo XPath, odnosno XML putanje, koje ćete kroz određenu sintaksu upoznati što nam ona znači, odnosno što nam omogućava i na koji način se možemo kretati kroz sami dokument, jer mi želimo recimo određene elemente ili atribute izvući iz našeg XML dokumenta i to ćemo onda napraviti pomoću putanja. Ono što moramo naučiti i znati je na koji način zapravo možemo koristiti putanje i na što se točno vežemo. Znači, to su u principu čvorovi koji nam govore gdje i kako ćemo izvlačiti određeni podatak, odnosno određenu informaciju iz XML dokumenta. XML standard se pojavio kao neka potreba za lakšim, odnosno XML putanja se pojavila kao potreba za lakšim pretraživanjem XML dokumenta i isto tako kao što smo do sada rekli po V3C standardu možete pronaći XML path kroz V3C, tako da su sve ono što radimo u XML-u definiranje od konzorcijuma koji definira zapravo samu sintaksu XML-a. I isto tako možemo reći da kada govorimo o tim putanjama i segmentima koje će putanje definirati, u određenim situacijama kada želimo primijeniti, odnosno dohvatiti određeni dio sadržaja, moramo znači, naučiti ove neke, vidjet ćete, nema ih puno, određenih dijelova, sintakse koji nam zapravo kažu na koji način mogu pristupiti pojedinom kontentu, bilo da se radi o elementu, atributu ili tekstu unutar našeg XML dokumenta. Kod izrade standarda ciljalo se na davanje podrške XSLT-u, koji bi recimo imao neku funkciju obrade samog dokumenta na način da pretvaramo XML dokument u HTML, pa onda prema tim nekim specifikacijama koje nam putanje daju, mogu reći kako i na koji način ću prezentirati sadržaj unutar HTML-a. S time da smo rekli da ćemo transformacije u ovom smislu preskočiti, odnosno nećemo ih koristiti na način da ćete raditi transformaciju u HTML, već ćemo raditi na nekim boljim nekako informacijama koje će dati određene putanje kroz REST i SOAP protokol. Pa evo, to je neka ideja koja bi trebala biti nit vodilja za cijeli ovaj predmet, gdje ćete dobiti na kraju sve potrebne informacije na koji način možete generirati sadržaj iz XML dokumenta. Znači, XPath smo rekli da dohvaća dijelove XML dokumenta i služi za pronalaženje informacija u XML dokumentu i služi za kretanje kroz njegove elemente, atribute, sadržaj, pa i procesne instrukcije, komentare itd. XPath je standard koji donosi sintaksu za opis dijelova XML dokumenta i koristi se kada želimo prikazati skupinu elemenata, pronaći neki element u nizu. Znači, možemo recimo preskakati određene elemente, možemo ih filtrirati, možemo napraviti određeni dohvat pojedinog dijela teksta iz XML dokumenta bez da recimo prikazujemo kompletan XML dokument, tako da ga možemo filtrirati i obrađivati. Isto tako možemo dohvatiti vrijednost elemenata ili atributa i možemo raditi neke matematičke operacije sa tim dijelovima teksta. Možemo ih sumirati ili obraditi nekom matematičkom funkcijom. Znači, u XPath jeziku koriste se izrazi za putanju kada se žele selektirati određeni čvorovi ili skupovi čvorova. A vidjet ćete zapravo kada govorimo o tim putanjama i samoj sintaksi, da možemo koristiti, odnosno vrlo sličan je izraz Unixu, odnosno ne znam da li ste kada koristili DOS, pa imate putanje koje vam govori na koji način možemo dohvatiti
određeni file unutar našeg foldera, odnosno strukture samog popisa svih dokumenata na našem računalu. Pa ne znam, evo recimo imat ćete sljedeći primjer gdje ćete vidjeti kako bi napravili dohvat pojedinih elemenata unutar našeg u DOS okruženju, na primjer c:\node/child:\descendant, znači dohvat nekog fajla unutar pojedinog direktorija, gdje krećemo od C particije, gdje imamo neki, to je neki root, gdje onda imamo u određenom folderu neki dokument ili neki čvor. Znači, to je isti takav slučaj kada govorimo o XPath-u, odnosno o putanji, gdje moramo dohvatiti određeni čvor unutar XML dokumenta, moramo mu dati striktno putanju kako da dođemo do tog podatka. Evo imamo tu sad tri primjera, znači imamo Unix operativni sustav, DOS okruženje i na kraju XPath, vidite da je vrlo slično. Da li možda netko od vas, evo kada smo baš spomenuli Unix i DOS, da li netko možda koristi ovaj način pristupa folderima, odnosno nekim dokumentima unutar foldera? Da. Evo, odlično. Onda znači vidjet ćete da se na vrlo sličan način može i koristiti putanje u XPath-u. I još jedan bitan dio je vezano uz baze podataka. Vidite da smo nekako napravili jedan, kako bi rekao, kolega Lozić se potrudio oko baza podataka, pa je htio vidjeti s vama da napravite jednu provjeru kako bi vidjeli što se sve traži kroz neki razgovori za posao koji vam se otvaraju u buduće, pa da možda probate riješiti ove zadatke na linku koji je poslao kroz kanal. Evo, ja sam vam dao tu neke dodatne mogućnosti da ostvarite i dodatne bodove kroz predmet, tako da evo, nadam se da ćete uspjeti i taj dio riješiti u sve ostale obaveze. XPath je dizajniran tako da se može koristiti kao vrijednost atributa unutar drugog XML dokumenta, a mi ćemo ga koristiti unutar XLT-a ili ćemo ga koristiti kroz dijelova XML dokumenta kako bi odredili neki prikaz, a isto tako možemo reći da će se dohvatom određenih informacija moći raditi određene operacije, pa recimo možemo reći da je XML dokument kojeg dohvaćamo njegov sadržaj kroz XPath, da obradimo određene informacije, bilo kroz neku matematičku funkciju ili kroz obradu nekih podataka kako bi ih pohranili u bazu podataka itd. I možemo isto tako reći da kroz XML dokument na koji način ćemo ga koristiti, da li kroz pohranu podataka koje želimo spremiti u neki tekstualni dokument, ili ćemo povlačiti podatke iz baze podataka pa ćemo ih prosljeđivati nekoj trećoj strani, ali u svakom slučaju sve te mogućnosti koje nam XML pruža je vrlo interesantno kada govorimo o sigurnosti samih podataka. Mi recimo želimo filtrirati određene informacije i na taj način možemo samo određeni dio podataka poslati kroz XML dokument. Znači, uz sintaksa koja je mješavina nekih osnovnih programskih jezika, kao što vidimo $var a plus 145 i neki Unix odnih izraza za file putanju, pa onda recimo tu možemo reći da se opet miješaju neke informacije koje nam daje sintaksa koja se definira po V3C-u, a uz tu jednostavnu sintaksu XPath pruža i grupu od 100-tinjak ugrađenih funkcija,
Naravno, nećemo sve funkcije morati niti naučiti niti znati, već ćemo samo neke osnovne koje su nam potrebne za rad sa XML dokumentom naučiti, odnosno koristit ćemo kroz predavanja i vježbe, pa onda njih i morate znati, znači ne morate znati sve. Znači te jednostavne osnovne neke funkcije koje su ugrađene, koje nam omogućavaju lakše manipuliranje znakovima, brojevima, datumima i ostalim podatkovnim vrijednostima unutar dokumenta, koje ćemo vidjeti i u današnjoj prezentaciji na koji način ih možemo koristiti i za što nam oni u principu služe. Imamo i nekoliko primjera u svaku tu funkciju, tako da ćete dobiti sve potrebne informacije koje vam trebaju i za kolokvij. XPath je dizajniran tako da bude koristan u kombinaciji sa drugim XML standardima i tehnologijama i najviše se koristi u predlošcima od transformacija i ima veliku ulogu kod XQuery-a te XPointera i drugim standardima. Pa ajmo vidjeti kako bi on recimo mogao izgledati kada govorimo o prikazu unutar nekog XML dokumenta kojeg možemo vidjeti na našem ekranu. Znači, ovo je neki XML dokument i sad moramo biti svjesni da svaki ovaj dio kojeg vidimo unutar XML dokumenta možemo pristupiti na način da ne želimo možda dohvaćati cijeli kompletan sadržaj unutar našeg dokumenta, nego se želimo pozicionirati na određeni dio, na način da kažemo želimo se fokusirati na određeni čvor i onda mu kažemo pomoću sintakse točno gdje želimo da se taj podatak ispiše, odnosno na koji čvor da se veže pomoću putanje. XPath radi sa XML dokumentom kao sa apstraktnom logičkom strukturom. Vidjet ćemo kako ona izgleda. Već smo, nadam se, naučili na koji način sve možemo vidjeti XML dokument, pa da li je on neki model ili je zapisan u kodu, odnosno na koji način ćemo ga prezentirati i na koji način ćemo moći pristupiti određenim dijelovima na koje se možemo vezati pomoću putanje. Idemo vidjeti kada govorimo o nekom dokumentu u kojeg smo malo čas prezentirali, znači imamo studenta, imamo verziju, znači to je pod element, ovaj student je root element, za svaki taj pod element koji su na istoj razini su siblingsi, student je root element, a student i verzija su parent elementi, child elementi, s time da parent element od ime je student, prezime student je njegov parent, a prezime ime je child element od student. I tako dalje. S obzirom da XPath poznaje 7 tipova čvorova, možemo reći da se tu govori o rootu, root elementu, onda svim elementima koji se nalaze unutar našeg dokumenta, atributima, tekst koji će sadržavati pojedini element, onda imamo namespace, imamo procesnu instrukciju i komentare. Znači, na svaki taj element, to je jedan od čvorova koji se nalazi u našem XML dokumentu i na svaki od njih se možemo zakačiti pomoću sintakse. Imamo root node, to je root od XPath 3 modela koji nam kaže da se pozicioniramo na samom vrhu našeg XML dokumenta, on je zapravo oznaka slash, kao što možemo vidjeti crvenom bojom, i od njega onda krećemo sa vrha našeg XML dokumenta i krećemo se prema dolje, odnosno prema bilo kojem čvoru unutar samog dokumenta. Znači slash studenti, odabire root node i krećemo od root elementa, odnosno root čvora prema dalje. Svaki XML element node je predstavljen jednim element nodom u XPath modelu, a njegova string vrijednost sadrži tekst i sve nasljednike. A recimo imamo primjer kolokvij,
koji sadrži svoje child elemente, kolokvi, šifra, imamo vrijednost atributa i imamo sadržaj. Znači imamo kolokvi kao jedan čvor, to je element, imamo element kolokvi, imamo atribut šifra, to je još jedan čvor, njegova vrijednost, sadržaj koji se nalazi u elementu kolokvi. Tako da imamo tu nekoliko načina na kojim se možemo vezati za naš XML sadržaj. Svaki element ima pridružen niz atributnih čvorova koji mogu biti i prazni, a svaki atribut ima roditeljski element ili parent element. Atributi se u XPath modelu ne vode kao djeca elemenata i to je jako važno zapamtiti. U praksi se atributi traže izdvojeno, pa takav način gledanja odgovara potrebama kada recimo imamo u našem XML dokumentu, mi rekli smo već da za svaki element možemo imati i možemo isto tako onda prema svakom tom atributu koji se nalazi u otvarajućem elementu pozvati se kao jednom od čvorova koji se nalaze u tom dokumentu. Kad u XPath izrazimo, kad u XPath izrazu tražimo djecu nekog elementa, dobit ćemo samo elemente, a atribute moramo tražiti posebno, pa ćemo vidjeti zapravo na koji način možemo točno definirati pomoću koje sintakse pretraživanje određenih elemenata, odnosno atributa, a imamo jedan link, s obzirom da nemamo aplikaciju koja nam može olakšati pretragu, odnosno učenje tih čvorova, odnosno same pisanje same sintakse, postoji jedan link koji nam kaže pomoću kojeg izraza, pomoću koje sintakse možemo točno definirati i izvući određeni dio teksta ili kako, na koji način se možemo točno povezati na određeni čvor. Evo, pa onda kako bi provjerili točnost izraza i njegov izlaz, koristimo XML datoteku koju ću otvoriti, već smo je isto tako i vidjeli od studenata, XML, studenti.xml. I otvorit ću ovaj online tester. Njega ću zalijepiti ovaj kod kojeg smo već isto tako vidjeli. Znači, evo, imamo tu, sad sam izašao iz prezentacije da nam je lakše zapisati kod. Imamo prema ovom, recimo, našem XML dokumentu, to je ovaj XML dokument kojeg možemo vidjeti. Znači, imamo sve ove elemente koje smo već do sada koristili, tako da, nadam se da je sve to poznato. I sada želimo se pozicionirati na sami vrh naše strukture od studenata, pa imamo slash slash student slash child dvotočka dvotočka zvjezdica. Znači ono što želimo ispisati je svi elementi koji su vezani u student i njegovi, odnosno njegovi child elementi. Pa imamo slash slash student slash child dvotočka dvotočka zvjezdica i dobit ćemo ispis element je jednako, znači sve child elemente koji se nalaze ispod studenta. Pa evo, idemo vidjeti, znači sve ono što se nalazi ispod elementa student, znači imamo od imena, prezimena, grupe i tako dalje. Idemo to probati napraviti u našem testeru. Znači ako bi stavili ispis svih child elemenata testiramo izraz
i vidimo zapravo da izbacujemo rezultat. Element je ime, prezime, grupa, godina rođenja, predmet, sve ono što se nalazi ispod elementa student. I na taj način vrlo možete lako onda testirati svaki XPath expression koji ćemo koristiti recimo na vježbama i na predavanju, tako da možete i vježbati po njima. Onda recimo ako želimo se vezati na neki tekst od određenog čvora, pa želimo ispisati sadržaj koji se nalazi na čvoru student ime, gdje ćemo recimo primjerice htjeti ispisati neki tekst koji se nalazi na tom čvoru, pa ćemo ispisati /student/ime/tekst. Ono na što morate paziti je da su velika i mala slova case sensitive, pa u svakom slučaju da ne bi došlo do pogreške kod upisa samog čvora. Znači imamo za svakog studenta njegovo ime koje se nalazi kao pod element od studenta, odnosno child element, i želimo ispisati njegov sadržaj koji obuhvaća element ime. Ali jedan od takvih situacija vam je nešto što bi došlo, moglo doći i na kolokviju. Isto tako, znači sad smo vidjeli da možemo dohvaćati po elementima i po tekstu sadržaj koji se nalazi u našem XML dokumentu. A svaki komentar u XML dokumentu ulazi u comment node, znači ako želimo dohvaćati po čvoru komentara unutar našeg XML dokumenta, moramo reći onda recimo child comment i u tom slučaju onda dohvaćamo sve komentare koje se nalaze unutar našeg XML dokumenta. Imamo još i čvor procesne instrukcije, to smo isto naveli kao jedan od onih dijelova, odnosno čvorova unutar našeg XML dokumenta, pa možemo koristiti /processing instruction koji će nam dati onda sve procesne instrukcije koje se nalaze u našem dokumentu. Ili namespace čvor koji nam isto tako služi za dohvat određenog dijela XML dokumenta po namespace čvoru. Ovo što je isto bitno naglasiti da kao i kod atributa namespace čvor, znači ti elementi čvor je, kada govorimo o namespace-u, nema dijete namespace čvor, nego samo znači onda ga dohvaćamo kao element, odnosno kao glavni dio unutar naše putanje. Ovo je recimo dobra struktura za neki prikaz našeg XML dokumenta po kojim sve čvorovima, odnosno dijelovima XML dokumenta možemo dohvaćati bilo pojedine elemente, bilo atribute, njegov tekst, procesnu instrukciju ili po komentarima. Pa evo imate root node, to je ovaj početak, grananje. Imamo comment node na ova dva dijela gdje isto tako onda možemo se vezati na taj komentar. Imamo element node, studenti, verzija, student i tako dalje. Nadam se da već na pamet znate taj XML dokument. On je nešto malo veći, ali dosta je intuitivan, pa se nadam da ste ga već i zapamtili. Text note, znači tekst sadržaj koji se nalazi unutar svakog dijela elementa, odnosno svaki taj element opisuje taj tekst i zapravo vidite da nije nešto prekomplicirano kako i na koji način možemo dohvatiti i pozicionirati se na određenom dijelu našeg XML dokumenta. Ovdje sam vam napravio na GitHubu jedan, imate link, pa si možete pogledati da sada ponovno ne idemo kroz XML dokument. Za svaki dio vam piše na kojoj liniji koda se nalazi. Procesna instrukcija, komentar,
koji je na liniji 2, komentar koji je na liniji 36 i tako dalje. To si možete onda pojedinačno proći kroz GitHub, imate tu link, pa vidite onda što zapravo pojedini dio našeg XML dokumenta nudi, na koji način se možemo povezati sa određenim dijelom. Idemo vidjeti kada govorimo o pojedinim dijelovima našeg XML dokumenta, na koji način je recimo student koji je roditelj atributa čvor redni broj, a atribut čvor nije dijete čvora student, to smo već rekli da je bitno zapamtiti. Atribut čvor redni broj ima child text čvor od 1. I imamo ove putanje, znači imamo location path, odnosno pozicija na samom vrhu našeg dokumenta koja može biti ili relativna ili apsolutna. Pa idemo vidjeti, kada govorimo o apsolutnoj putanji, na koji način se možemo vezati na pojedini element. Znači, apsolutna putanja će nam početi sa slashom. Mislim da sam već isto tako par puta pitao kada govorimo o apsolutnoj ili relativnoj putanji, koja je razlika između apsolutne ili relativne putanje, da li možda netko zna? Da li mi možete reći, ako imamo relativnu putanju, da li možemo napraviti poziciju kod relativne putanje ako se nalazimo u sredini dokumenta, na način da opet pišemo relativnu putanju i pozicionira se na nekom drugom dijelu našeg koda, odnosno čvora. Što je u relativnoj putanji problem u tom slučaju? Znači, ako imamo relativnu putanju, nalazimo se negdje u sredini našeg dokumenta, da li se možemo onda, na koji način se možemo onda pozicionirati na nekom drugom dijelu dokumenta, ako već koristimo relativnu putanju? Moramo se vratiti skroz na vrh našeg dijela dokumenta, ili ovisno o tome gdje se nalazimo, ali svakako moramo dolaziti na vrh našeg dokumenta da bi se mogli ponovno pozicionirati na novoj lokaciji ili poziciji. A kod apsolutne putanje, gdje god da se nalazimo, uvijek napišemo putanju do točnog dijela našeg dokumenta i on će nam pročitati apsolutnu putanju i reći je ok, znam što mi treba i koju informaciju trebam pročitati. Jedno je recimo problem kada govorimo o relativnim putanjama, odnosno o apsolutnim putanjama, kada definiramo striktnu putanju kroz URL promjenom samog, ne znam, same domene ili našeg servera, mi moramo onda mijenjati tu apsolutnu putanju. Znači, to je u slučaju kada govorimo o URL-u, ne govorimo sada o XPath-u, ali općenito kada govorimo o relativnim putanjama, puno nam je lakše recimo se pozicionirati unutar dokumenta tako da se vraćamo na sami vrh, početak. Kako ćemo se vratiti na sami početak? Koju ćemo koristiti sintaksu? Možda kosa crta tri točke. Tri točke, kosa crta bi bila recimo ili slash slash, pa se pozicioniramo na sami root i onda krećemo prema dolje ovisno gdje trebamo ići. Ok, znači imamo apsolutni location path slash korak, znači ovo je neki čvor na koji se vežemo i onda idemo koliko nisko treba. A kada govorimo o relativnoj lokaciji,
imamo sad neku poziciju i onda ako se želimo pozicionirati na nekom drugom koraku ili putanji, onda samo od tud krećemo prema dalje, ili ako smo na vrhu, krećemo se ovisno o tome gdje želimo doći. Ali dobro, teško je možda ovako shvatiti poantu putanja. Vidjet ćete kroz primjere koji su, evo imam dosta primjera u ovoj prezentaciji pa ću vam pokazati, ali ćete i kroz vježbu dobiti informaciju. Mislim, nije komplicirano, ali treba naučiti sintaksu. Ok, idemo vidjeti koje su sve osi. Znači imamo child student, gdje imamo čvorove studenata koji su djeca svih trenutnih čvorova, to smo vidjeli kada želimo dohvatiti sve njegove podelemente. Pa onda možemo recimo dohvaćati pomoću atributa koji je šifra, pa ćemo onda ispisati sve njegove vrijednosti. Ili ako želimo recimo ispisati child elemente od nekog trenutnog čvora, atribute, text, node, pojedini čvor, descendant, ancestor i ancestor or self od studenata, child od ime, znači ovisno o tome gdje želimo ispisati pojedini dio našeg sadržaja, odnosno dio teksta iz našeg XML dokumenta. Idemo vidjeti kada govorimo o XML dokumentu, znači imamo i neki normalan zapis ili normalan oblik zapisa naše sintakse ili naše putanje, ili možemo isto tako iskraćeno zapisati određeni dio naše sintakse. Znači slash child dvotočka dvotočka zvjezdica ili slash zvjezdica, pa neka vas ne buni kada nekada vidite da piše child dvotočka dvotočka, kao što je bilo u prethodnom primjeru, imamo iskraćeni oblik koji možemo zapisati i na ovaj način. Pa onda evo, to su neki od načina kako možemo pristupiti određenom dijelu našeg XML dokumenta. Ovo su recimo interesantni dijelovi gdje možemo vidjeti koji dio ćemo ispisati iz onog našeg XML dokumenta, pa si možete ubaciti recimo XML file koji imate na GitHubu i upisati si path expression, što bi značilo u ovom slučaju da imamo slash studenti, slash student, slash ime, gdje smo se pozicionirali na root, dohvaćamo studente, znači student je početni root element, student je njegov child element i ime njegov child element. Testiranjem tog izraza dobit ćemo sva imena. Ili recimo, ako želimo selektirati sve poslije root elementa, onda dobijemo automatski cijeli ispis našeg XML dokumenta. I ono što je važno je i dobro kod ovog testera, što vidimo zapravo da smo se fokusirali na čvor koji koji čvor smo dohvatili. Nije mi bitno ime. Bitno mi da... Recite, kolega Lovro. Jel rođ moj? Da, ok. Ali ono što sam vam označio, a to je element. Znači, bitno mi da znam na što sam se fokusirao. Nisam se fokusirao na, ne znam, tekst, na atribut, na neku procesnu instrukciju, nego sam se fokusirao na pojedini element. To je zapravo važno kod ovog dijela, da znate pomoću koje sintakse ćemo se fokusirati na koji dio našeg teksta, odnosno našeg XML dokumenta. Imamo slash slash tekst, pa ćemo tu izvući sav tekst koji se nalazi unutar našeg XML dokumenta. Ili recimo slash točka, slash slash predmet, slash točka točka i tako dalje. Što bi mi bio ovaj redni broj? Atribut, odlično. Et redni broj znači da se fokusiramo na atribut koji se nalazi unutar našeg XML dokumenta.
E sad, funkcije koje ćemo koristiti kod putanja, već smo rekli da koristimo, da ih ima jako puno. Ja sam vam samo neke izvukao koje ćete vidjeti kroz prezentaciju. Znači imamo node set, boolean, number i string funkcije. Njih ima puno, ali one koje smo primijenili, odnosno koje ćemo koristiti, ćete imati i na primjeru, odnosno na kolokviju. XPath koristi izraze za putanju da bi u XML dokumentu odabrao određene čvorove ili skupove čvorova, pa možemo dohvaćati određene vrijednosti kroz naš primjer, odnosno naše čvorove na način da ispišemo XPath putanju. Evo recimo u ovom slučaju imamo slash child gdje ćemo dohvaćati od studenata student redni broj po atributu, ali isključivo redni broj atribut koji ima vrijednost 2. Tako da onda možemo testirati i vidjeti što će biti ispisano. Znači imamo element po rednom broju 2 gdje će onda biti isključivo samo taj dio XML dokumenta primijenjen, odnosno izvučen kroz ovu putanju. Znači, ovakav način pisanja nazivamo Location Steps Framework i on se sastoji zapravo od osi gledanja i node testa koji ima tip čvora i njegovo ime. Nula ili više predikata obično koristimo za dodatno filtriranje gdje smo rekli da ćemo se pozicionirati, odnosno izvući informacije na temelju atributa kojeg smo koristili u našem primjeru na način da smo zapisali at. Tu oba znamo da se radi o atributu koji se nalazi unutar otvarajućeg elementa i kojeg zovemo redni broj sa sadržajem 2. I znači imamo XPath koji koristimo izraze za putanju da bi se odabrali čvorovi unutar XML dokumenta, pa smo vidjeli već nekoliko ovih primjera kroz naše testiranje po XML dokumentu. Znači ili koristimo ime čvora koji će odabirati djecu pojedinog elementa, slash za početak, odnosno pozicioniranje na vrh, slash slash za trenutni čvor koji će odgovarati uvjetima ovisno o tome gdje se, bez obzira gdje se nalazili, točka, dvije točke i at koji odabire atribut. Pa evo imamo neke još predikate koje možemo koristiti za pozicioniranje unutar našeg dokumenta gdje smo rekli da se pozicioniramo na čvoru od studenta 1, znači prvi element koji se nalazi unutar našeg dokumenta i tu ćemo izabrati prvi element student ili možemo se pozicionirati na zadnjem elementu od elementa student unutar našeg dokumenta, predzadnji dokument je last minus 1, ili odabrati sve elemente koji su manji od 3, znači 1 i 2 element, position manji od 3, ili sve elemente koji imaju atribut šifra. Isto tako možemo koristiti i operatore OR i AND gdje ćemo tražiti određeno ime ili prezime, ime i prezime itd. Pa evo imamo i logičke naredbe, odnosno funkcije koje možemo koristiti za ispis sadržaja iz našeg XML dokumenta. Isto tako, ako želimo, recimo, nismo sigurni ili želimo zapravo napraviti veći filter, možemo koristiti wildcards ili jokers, to su zvjezdice koje nam kažu odaberi bilo šta iz pojedinog elementa kojeg dohvaćamo pomoću pojedinog izraza, pa ćemo koristiti recimo slash studenti slash zvjezdica za sve njegove podelemente koji se nalaze unutar tog ruta. Idemo vidjeti sada kroz ovaj primjer.
Znači, nećemo ništa sad pisati, nego ćete samo mi prokomentirati da vidimo da li ste shvatili na koji način se može dohvaćati. Znači, što bi točno bio prema ovom, prema ovom primjeru, ispišite prema predloženom primjeru što radi naredba slash AAA slash BBB od 1. Ovo ne bi trebao biti, biti teško. Znači, što će nam on selektirati? Pa selektirat će ove child elemente od AAA, odnosno prvi ovaj BBB. Ili last od ruta A, znači selektiramo ovaj tu dio. Ako bi išli na primjer BBB od ID, znači slash, odnosno at ID mi označava da se tu radi o atributu ID koji ima sve vrijednosti B1, B2 i BBB. Zapravo, pardon, BBB neće biti jer ima name, tako da za njega ovo, ovaj tu dio ne vrijedi. Ili BBB od ID, isto tako od, znači imamo B1 i B2. Ili BBB od name, znači imamo samo ovaj atribut, odnosno vrijednost tog atributa. Imamo add zvjezdica, tu imamo wildcard ili jokera koji nam kaže da želimo ispisati sve vrijednosti svih atributa iz našeg dokumenta sa elementom BBB. I pitanje za vas da mi kažete koji će biti rezultat ovog zadnjeg dijela, znači ovog sedmog. Samo odlično. Ok. Idemo vidjeti onda, znači imamo za prvi BBB, to smo rekli da će selektirati prvi, ovdje ćemo selektirati zadnji. Ovdje selektiramo sve sa ID-em, pa ćemo selektirati isto sve sa ID-em od BBB. Selektiramo samo onog koji ima name. Selektiramo sve elemente od BBB koji imaju bilo koju vrijednost atributa, odnosno ime atributa. I kolega Eugen, mislim da je rekao, zadnji not at zvjezdica, znači not negacija od atributa, odnosno element koji ne sadrži niti jedan atribut, odnosno nema i zapisano. Imamo još neke primjere koje ću vam pokazati kroz predavanje na koji način možemo dohvaćati i obrađivati informacije, odnosno te podatke koje se nalaze u našem XML dokumentu. Znači, o osima gledanja, ovisno o tome u kojem se pravcu krećemo po XML dokumentu, znači možemo reći da li ćemo se kretati od ozgora prema dolje ili ćemo ići od ozgora prema dolje, sasvim je svejedno, znači možemo se pozicionirati ili kretati u bilo kojem smjeru. Location steps nas vodi korak po korak gdje ćemo, ali pomoću osi ćemo određivati u kojem ćemo se smjeru kretati. I ono što moramo znati je da XPath standard ima 13 definiranih osi pomoću kojih se onda možemo kretati u različitim smjerovima. Pa evo, ovo su neki od tih osi koje možemo koristiti za naše kretanje. Znači imamo ancestors koji će biti prethodnici ili roditelji trenutnog čvora. Ancestor ili self koji će biti prethodnici ili sami trenutni čvor za pojedini element. Atributi child, descendant, descendant or self i following koji će nam reći onda da sve koji se nalaze iza završnog taga, odnosno elementa trenutnog čvora, odnosno svi njegovi podelementi, ovisno tome gdje se nalazimo. Imamo following siblings, to su svi rođaci iza trenutnog čvora,
imamo namespace ili imenski prostor. To su svi namespace čvorovi koji se nalaze u trenutnom čvoru, parent ili roditelji trenutnog čvora, preceding, preceding sibling i self koji je trenutni čvor. Pa evo, to su ti neke, te neke osi koje ćemo isto tako morati znati da bi se mogli kretati ovisno tome što želimo prikazati kroz naš XML dokument. Idemo vidjeti kada govorimo o zadacima, još malo da vam približim, ovo su neki jednostavni primjeri, pa što bi recimo bio slučaj kada želimo prikazati, ovisno o predloženom primjeru, što će nam napraviti naredba slash slash ddd slash parent dvotočka zvjezdica. Što će selektirati ova sintaksa, odnosno ovaj xpath? E, vidite, tu trebate pripaziti, znači ako, ako vam kažem parent, to je roditelj, odnosno idemo na sve iznad elemente koji su parent elementi od DDD. Jel tako? Tako da idemo prema gore. Znači selektira sve roditelje od, od DDD elementa, znači idemo prema gore. Dobro, prema predloženom primjeru, što radi naredba descendant, ona će ići prema dolje, znači sve podelemente ili sve sljedbenike koje ćemo imati od ruta prema niže. Evo, znači idemo sa svim elementima koji se nalaze u našem dokumentu. Što će nam selektirati prema predloženom primjeru naredba AAA slash BBB slash descendant sa zvjezdicom? Sve unutar BBB. Odlično, sve unutar BBB. Ok, znači imamo sve podelemente od BBB koji će onda biti selektirani, zato imamo nasljednike koji su descendant elementi. Prema predloženom primjeru, što će nam napraviti naredba AAA, BBB, DDD, CCC, EEE, znači idemo od A, B, C, D i E, i sada imamo ancestor od E. Možete mi napisati u chat, pa napišite onda rezultat. Evo kolega Marko Karakaš i Daniel Gluhak. Možda mi je i lakše onda zapisati, svakako mi je uvijek interesantno kada ste mi aktivni, mogu onda i zapisati da imate i dodatne bodove ako će trebati za u konačnici iz predmeta, znači. Ok, evo kolega Eugen mi je napisao, da vidim da ste mi tu, da mi niste negdje drugdje. Dobro, imamo li još možda neki rezultat? Imamo, znači, kolega Eugen mi je rekao AAA, BBB, DDD, CCC sa svim podelementima koji se onda nalaze kao njegova djeca.
Pardon, ja rekao sam djeca, ali treba biti, mora biti roditelji, jer su ancestors. Moraju biti, ok, znači imamo AA, BBB, DDD i CCC kao roditelji od DDD, odnosno EEE. Ok, kada kažemo da prema predloženom primjeru što će raditi naredba //zvjezdica, count od zvjezdica jednako 2. Svaki element koji ima 2 podelimenta. Ok, super, hvala. Da li možda netko drugi ima neko drugo rješenje? Ovdje je zapravo već označeno, znači imamo element koji je, tako je, znači imamo od AAA od početka krećemo i svaki drugi element će ispisati na temelju njegovog. Kolega Petar je dobro rekao, znači drugi element od našeg početnog elementa. Prema predloženom primjeru što radi naredba //zvjezdica name od BBB, znači ispisuje sve BBB elemente koji imaju ime BBB. Tako da ih možemo striktno definirati i selektirati po njegovom imenu. Idemo još vidjeti kada govorimo o XPath čvorovima, odnosno njegovim funkcijama koje će onda koristiti se za određene operacije, bilo da se radi o matematičkim operacijama, o pojedinim čvorovima, nekim logičkim vrijednostima, nekim stringovima, brojevima itd. Pa evo recimo kada govorimo o node set funkcijama, možemo napraviti izračun kako će se ponašati ovisno o tome kada želimo prebrojati sve studente koji se nalaze unutar našeg root elementa, odnosno njegovog podelementa student. Isto tako možemo vidjeti prema određenoj poziciji gdje se pojedini element nalazi itd. Pa onda sa ovim primjerima imamo tu tester, XPath tester, koji ćemo onda pomoću ovih naredbi, pomoću ovih funkcija, probati testirati na koji način točno možemo definirati vrijednosti pomoću ovih node set funkcija. Pa evo, čisto da probamo vidjeti kako će to izgledati. Znači imamo rezultat vrijednosti od studenata, znači ispis nam je 4. Dobro, to se onda možete i probati sami napraviti. Ili evo imamo last koji nam je zadnji ispis, znači zadnji student u našem XML dokumentu po podrednim brojem 4. Ili po nekom imenskom prostoru, namespace ili prema poziciji itd. Dobro. Znači count ima mogućnost prebrojavanja. ID ima da po jedinstvenom ID-u, last zadnji u redu, po imenu možemo pretraživati ili po nekom imenskom prostoru te po poziciji u redu. Kod boolean funkcije imamo primjere gdje smo rekli da li se određena vrijednost može rezultirati sa true or false vrijednošću. Znači kada provjeravamo neke vrijednosti koje se nalaze unutar našeg dokumenta i da li ćemo dobiti
vrijednost istina ili laž, pa onda možemo pretvarati znači neke vrijednosti u bool vrijednost, pa ona daje true, false, možemo napraviti i negaciju izraza not true or not false. Kod number funkcija možemo napraviti najveću integer vrijednost, najmanju vrijednost, pretvaranje brojeva u vrijednost, ako je to moguće naravno, zaokruživanje pojedinih vrijednosti i njihovo sumiranje. Pa evo iz ovog prethodnog primjera imamo studenti, verzija, znači koja će biti vrijednost verzije ako provjerimo da se radi na način da ćemo pogledati ako smo stavili 23.456 ceiling od studenti verzija, znači pozicioniramo se na element root studenti pa na element verzija s obzirom da koristimo funkciju ceiling, a ona nam kaže da moramo zaokružiti na najveću integer vrijednost tog broja, što bi onda bio rezultat. Što kažete? Koji bi nam bio broj ceiling od verzije 24. Ok, evo kolega Vanja je odlično odgovorio. Koji bi bio floor? Odlično, kolega Eugen. Ostali, kakva je situacija? Nikom drugi osim par studenata nije aktivan, nije tako teško, barem se nadam. Znači imamo floor number. Number bi bio ispisan broj koji nam je u tom, odlično kolega Marko. Around, znači zaokružujemo ovisno o tome kakva je decimala, znači di smo sa decimalnom vrijednošću. Kolegica Sunčica 24, odlično. Govorimo za round, ali round mi je 23.456, zaokružili smo na 23 s obzirom da nije 23.5, da je 23.5 bilo bi 24, ovako je 23. Sumirano od kolokvi, znači sad smo na kolokviju, / kolokvi, znači sumiramo sve elemente koji imaju vrijednost kolokvi, pa će onda to biti vrijednost 36, obzirom na vrijednosti koje se nalaze na tom elementu. I možemo isto tako onda znači računati sve vrijednosti koje se nalaze unutar našeg XML dokumenta, pa je onda to onda primjer nekih matematičkih ili number funkcija koje možemo koristiti u tom dokumentu. Ok, to je to. Znači, kod kolokvija div podijeljeno sa 3, count, imamo sum, div count od, znači student sa druga pozicija od njegovog kolokvija. String funkcije imamo konkatenacija, imamo spajanje, to smo već pričali, znači kada govorimo o konkatenaciji možemo spajati niz nekih vrijednosti. Contains, odnosno neki sadržaj koji, odnosno tekst koji će sadržavati određeni niz znakova, to je neki string, mogu biti brojevi, mogu biti znakovi, i tako dalje. Normalize space odstranjuje višak praznih mjesta ili starts with, tako da možemo
provjeravati s kojim stringom počinje određeni niz znakova, ili neki string vraća string vrijednost, njegova dužina je string length, ili substring izvlači dio stringa po zadanim parametrima. Imamo još substring offer i substring before, te translate, gdje će prevoditi neki niz znakova iz nekih postojećih u zadane. Pa po tome isto tako imamo primjere koje možemo koristiti kada govorimo o konkatenaciji. Znači, recimo, ako imamo, a stvarno je uvijek dobro kada govorimo i o bazama podataka i o samom XML dokumentu, kada imamo, ne znam, rascjepkane elemente imena i prezimena, onda ih možemo konkatenacijom povezati i ispisati na ekranu. Znači, konkatenacija od prezime i ime, spajamo tekst od tekst, spajamo elemente koje sadrže tekst, prezime i ime. Contains, recimo ar, znači sve, ispiši mi sav tekst gdje koji će imati sadržaj ar pod određenim elementom. Ili ako će sadržavati ovaj dio, što će nam biti rezultat? Što mislite? Idemo vidjeti, ovaj prvi dio, znači ispisali smo prezime i ime od elementa student na poziciji broj 2, pa imamo vrijednost true, da li on sadrži string ar, a sadrži ar. A što će mi biti ako contains student od 2 prezime i sad neki bez veze broj, false, odlično, false. Evo, kolegica Sunčica i Marko, false, odlično. Normalize space, što će mi biti kod normalize space ako kažem da mi treba pisati student od 3 prezime? Znači, ako imamo neki, neki razmak ili neki znak koji želimo, odnosno u većini slučajeva razmak je u ovom slučaju, onda želimo ga eliminirati. String length, odnosno koliko je dugačak niz znakova za pojedini element. Evo, znači imamo različite primjere koje možemo onda primijeniti na selektiranju, odnosno izvlačenju informacija iz našeg XML dokumenta. I sad, naravno, ovisi o tome kada će nam određena funkcija ili određeni primjer koristiti, da znate da ga možete primijeniti u vašim zadacima. Ovdje imamo primjer gdje moramo izvući /cc i imamo naredbu or ili logičko ili /bbb. Znači, što ćemo ispisati? Ispisat ćemo sve CCC, evo kolega Eugen i Marko, odlično, hvala, znači CCC i BBB. Što će nam se dogoditi sa predloženim primjerom kada upišemo /AAA/EEE ili /BBB? Selektira nam sve elemente BBB i elemente EEE koji su djeca root elementa AAA. Kolega Silvio, odlično, hvala. Imamo sada recimo više OR naredbi. Imamo za AAA EEE ili DDD CCC ili A ili B. Znači, možemo, ono što je bitno da možemo neograničeni broj selektirati
OR naredbi kada želimo filtrirati ili ispisati. Odlično, C, A i B. Što će nam ispisati iz ovog primjera string length name gdje je jednako 3? Odlično, vidim da ste uhvatili ritam. Super, super. Evo, to su neki onda primjeri po kojima bi recimo se mogli voditi i za kolokvij. Aha, pardon, sad sam ga, dobro, ugasio sam ga, ali sad će pokazati i rezultat. Znači imamo manje od 3 sve što su manje od 3, ali isto tako ima i logike, znači sav string length koji ima manje od 3, znači elementi sa manje od 3 ili sa elementi koji su veći, duljina niza koji je veći od 3. Ovdje imamo još jedan primjer, pa onda možemo probati se i poigrati kako ćemo sumirati određene cijene prema ovim našim primjerima, odnosno koristeći funkcije koje ćemo primijeniti za neke vrijednosti. Kada bi recimo radili transformaciju i povezivali vrijednosti iz te transformacije sa recimo bilo kojim izlazom, i onda moramo koristiti recimo neku funkciju gdje ćemo napraviti izračun za knjige u ovom slučaju, ili da recimo želimo prebrojati koliko ima knjiga u našem XML dokumentu. Ja recimo nekako ne bih volio povući paralelu između XML-a i neke baze podataka, jer nije nekako to relacija koja uvijek je, naravno, bolje koristiti neke relacijske baze podataka pomoću kojih ćemo onda moći puno više raditi i interaktivno koristiti. Makar, evo kažem, možemo se onda i pomoću XML-a bazirati ako želimo i obrađivati te informacije po potrebi. Zato je tu i kolega Lozić postavio onaj link koji je onako interesantan, barem si pogledajte, proučite ako nemate volje odgovarati na pitanja, ali evo, ja bih preporučio stvarno, pogotovo da znam da puno vas to interesira, pa da vidite malo kako se to recimo na nekom razgovoru za posao ili što bi se sve moglo tražiti. A znam da kolega Lozić ima dosta iskustava i u privatnom sektoru, pa onda ga slobodno i poslušajte, on vam može dati dobre savjete. Dobro, evo imamo još primjer, ali to ćemo ostaviti da si sami probate pogledati doma. Evo, ja sam malo prezentaciju na kraju ubrzao, pa nadam se da ćete imati još vremena za pitanja. Ako imate, slobodno recite. Neki rok ponovne pred.